Evo, obzirom da sam nabrala sve vaše uloge, ako tako mogu reći, prema vašem opusu može se i naslutiti koja vam je najvažnija, ali da nam vi možda otkrijete koja vam je zapravo najdraža. Ja ne vidim neku razliku između svega toga, to je sve. Pričanje priča, kako god okrenete. Strip je isto pričanje priče, samo se koriste i crteži pritom. I ovo ako pričate, kažete, piše se kritika ili nešto, to je isto pričanje priče. Pisanje kritike je pisanje priče o tome kako je bilo čitati knjigu o kojoj pišete. Znači sve se uvijek i na kraju bilo za odrasle, bilo fantastično, bilo za djecu, bilo nefantastično, bio strip, bio knjiga, sve se svodi na priču. Kad je ljubav prema stripu? Kad ste se počeli baviti stripom? Ja bih rekao od uvijek. Ja sam stripove čitao sa 4 godine, a počeo ih crtati sa 8. To je bilo ružno crtano, znači da sam ih počeo dobro crtati. Bili su jako, jako grubo nacrtani, bili su vjerojatno i prepisani vicevi iz nečega, ali kako sam radio sa 8 godina nekakve novine za obitelj u jednom primjerku, onda sam smatrao da svakoj novini treba biti strip, ali onda sam svoje prve stripove nacrtao unutar te novine, a onda sam negdje sa 9 godina počeo crtati stripove koji nisu imali veze sa nikakvim novinama, nego su bili u nekoj bilježnici s nekakvim formulama jedan i nekakvim medvjedićima i tako nekim mušketirima i ostalim stvarima. Borovnica je jedina točkasta stvar u tom stripu. Kad god vidiš točke, znaš da je to borovnica ili nešto što bi trebala biti borovnica, tipa, mislim se u jednoj nedavnoj epizodi se pojavljao na sablju zuba tigrica, koja je sva na točke i isto ima crveno krzno, jer je to borovnica iz prapovijesti. Znači, svaki put kad vidite točke, to je borovnica. A isto tako, kad smo počeli farbati strip, a farbali smo je u crvena, jer se dobro vidi. I onda kad vidiš nešto crveno u stripu, možeš pratiti samo crvenu i točke i tu vidiš gdje je borovnica. To su trikovi. Kad dođu periodički pismo o modrovlastu učitelju, onda se ili kad pitaju koji se stripu sviđaju djeci koji čita, onda djeca koja vole borovnicu obično nisu takva djeca. To su nekakva dobra djeca, oni kažu ja nikad ne bi bila i nikad ne bih bio poput borovnice, ali mi se sviđa borovnica takva kakva je. Znači borovnica uništava sve oko sebe, vjerojatno da ja ne bih morao. Aha. To je što rekao Isak Bašević-Singer, a odnosi se baš na našu publiku. Djeca ne očekuju od svoje literature da je mijenja svijet po tom. Tako glupi mogu biti samo odrasli. Znači, ne, može vam uljepšati život. Smiješte kako vi nacrtate, kako se oni smiju. Dobro. To gledam sebe u zrcalo. U seriji ovih romana ispadaju Vlahovu jednorogi vampiri. Htjela sam vas pitat, kome je ona namijenjena, ova horor humoristična trilogija, kako se tako mogla definirati? Prije svega meni. Vama? Meni. Krenuo sam pisati bez namjere, nisam bio siguran. Urednici i nakladnici imaju određeni stav da knjige za djecu moraju biti očišćene od neugodnih stvari. I onda je to mene malo blokiralo jer sam ja pun neugodnih stvari o kojima želim pisati. Pa sam onda krenuo pisati knjigu ne znajući kako će biti prihvaćena, da li će se djeci svidjeti, da li, ili, što je sa nekakve tržište strane još bitnije, da li će se svidjeti roditeljima koji tu knjigu moraju kupiti, knjižnicama itd. Pa sam, da se ne bi ispalo se pretvaram da podmećem nešto u knjigu, prva knjiga je počela odmah s odrubljenom glavom. Mačijom, ali u redu. I onda su nastavljeni knjige, druga knjiga je bila jako krvava, treća knjiga je možda malo smiješnija, vidit ćemo šta će biti četvrta. U principu sam ih pisao tako da se ne obazirem na ono što bi bilo ko govori kakve bi dječje knjige trebale biti, znači da pišem knjige kakve se meni sviđaju, koje će biti strašne i smiješne u isto vrijeme. A možete li nam možda ekskluzivno reći nekakav mali podatak vezano za 4. izdanje Sunčevo dvorište? Što će se desiti? U 4. knjizi Kosinke nema.
Najvjerojatnije je nastradala u požaru na kraju treće i ne znamo gdje je završila. A to, ja sam sad šokirana. Ja sam tužna. Ti si tužna? Ja sam šokirana. Molim vas, vratite nam u tom nastavku na posljednku. Imate u trećoj knjizi naznaku šta se dogodilo. Tako da se u četvrtoj knjizi preostale dvije moraju snalaziti same i u četvrtoj knjizi se najvjerojatnije događa se u jednom dvorištu u kojem ne zalazi sunce nikad.